Slavenka Petra, izvanredna profesorica na Tekstilno-tehnološkom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu. Dobro nam došli. Danas se nalazimo na Zagrebačkom velesajmu u prostorijama Zicera gdje se između ostalog održava konferencija koja je posvećena tekstilnoj industriji. Tako da ste vi idealni sugovornik i netko koji idealno može predstaviti koje su sada tekovine i što sada se radi u industriji tekstila. Može malo o tome? Pa može, evo hvala vam na pozivu. Svakako, znači danas ovdje možemo kroz niz prezentacija, znači aktualnih svjetski poznatih istraživača iz našeg sektora vidjeti najbolje koje su to sve novine koje su danas prisutne kroz znanstveno-istraživačke projekte koje se istražuju. Znači možemo reći da je zadnjih zaista 10-15 godina su vrlo inovativni projekti prisutni što se tiče istraživanja u segmentu razvoja novih tekstilnih materijala. Znači tu mislim na pametne materijale, na funkcionalne materijale, znači koji imaju nekakva dodatna poboljšana svojstva i na taj način mogu značajno podići kvalitetu određenog odjevnog predmeta, znači ili omogući nekakve dati dodatnu vrijednost odjevnom predmetu. Ili znači tekstilu za neku drugu namjenu, ne mora isključivo biti odjeća. Ono što smo na predavanju uvodnom mogli između ostalog čuti i sada o nekakvim materijalima koji se mogu koristiti i u medicinske svrhe, znači za praćenje pacijenata. Može nešto više o tome? Tako je, znači to je samo jedan segment istraživanja, znači da se odjevni predmeti danas razvijaju na način da postanu ne samo funkcionalni što se tiče udobnosti nošenja u određenim uvjetima, znači ovisno o tome kojem korisniku je to namijenjeno, znači nego da imaju integrirane elektroničke komponente, znači da se može putem smartfona danas pratiti na primjer stanje pacijenta ako na primjer govorimo o srčanim bolesnicima ili nekim drugim, znači da možemo putem računalnih aplikacija pratiti stanje tog pacijenta u određenim uvjetima, znači na način da se odjevne predmete integriraju senzori koji prate određene na primjer vitalne funkcije organizma i pravovremeno se znači šalje na mobilni uređaj informacija o trenutnom stanju pacijenta. To je samo jedna u nizu znači mogućih integracija elektroničkih komponenata, znači govorimo u tom kontekstu o inteligentnoj odjeći, znači koja danas se zaista razvija sve više i prisutna je znači za različite potrebe. Od znači gadgeta koji se danas ugrađuju u odjevne predmete, znači za neku mlađu populaciju. Tako je, naravno. Između ostalog pričala sam i sa vašom kolegicom koja mi je predstavila vašu prezentaciju i koja je rekla da je zapravo za jednu video projekciju, odnosno video animaciju potrebno oko 50 sati rada. U kojoj se aplikaciji radi takva jedna prezentacija? Pa postoje različite aplikacije u kojima možete raditi animacije, znači tu govorimo o ovom užem dijelu koje se odnosi na primjenu računalnih tehnologija i specijaliziranih CAD sustava, znači za razvoj prototipova odjevnih predmeta. Znači to je jedan trend razvoja danas u dizajnu i projektiranju odjeće, znači da prije industrijske proizvodnje odjevnog predmeta možete razviti cijeli prototip računalno, da ga možete testirati sa aspekta materijala znači koji ste primijenili, predvidjeti ponašanje tog materijala na odjevnom predmetu i na taj način znači osigurati da izrađeni prototip zaista bude kvalitetan, da bude funkcionalan i sa aspekta znači dizajna da bude prihvatljiv. Znači možete u puno kraćem vremenu razviti cijelu kolekciju. Znači danas živimo u vrijeme kada je globalna proizvodnja tekstila i odjeće zastupljena, kada se veliki broj kolekcija odjeće izrađuje u vrlo kratkim vremenskim rokovima i kad vam takvi specijalizirani sustavi u konstrukcijskoj pripremi odjeće itekako puno mogu olakšati taj posao, značajno ubrzati razvoj novih kolekcija, znači i testirati. Naravno, taj zadnji segment je računalna animacija ponašanja tekstila, odnosno odjevnog predmeta na računalnom modelu tijela, znači to je područje naših istraživanja. Interesantno vrlo područje, ali zaista zahtjevno, znači to je dio i računalne grafike kojim se bavimo, znači i za snimanje tih simulacija zaista treba i dosta vremena. Za sada to koristimo više u prezentacijske svrhe, ali naravno intencija nam je da to radimo kroz neko određeno vrijeme, znači i zaista da to teži nečem komercijalnom. A recimo sada za kraj, studenti koji izlaze sa vašeg fakulteta i kada mi pričamo o hrvatskom dizajnu kao takvom, da li možete možda nabrojati nekoga za koga bi vi rekli da sad ostavlja neki svoj osobni potpis na našem tržištu mode na koga ste ponosni?
Pa evo, moram reći da sam osobno ponosna na sve svoje studente, zaista. Mi smo manji fakultet, međutim, to nam daje na određeni način prednost, rekla bih više možda čak našim studentima, da ih znamo puna osob, da puno bližu komunikaciju s njima imamo nego kad imate jako velike grupe studenata i na taj način ih možemo puno bolje i pratiti. Moram zaista s ponosom istaknuti da naši studenti već tijekom studija osvajaju brojne nagrade na međunarodnim natječajima dizajna, da osvajaju nagrade danas, znači što se tiče za znanstvenih istraživanja. Tako da moram reći da evo da tržištu Hrvatske, ako govorimo o aktualnim modnim dizajnerima, ima njih više koji su proizišli s našeg fakulteta, neki su bili moji bivši studenti i zaista moram reći s ponosom gledamo njihove uspjehe i drago nam je znači za svakog studenta koji ostvari neki takav iskorak već tijekom studija, poglavito kasnije ako se to razvije uspješan posao, to je onda i nama jedno veliko zadovoljstvo, znači da smo odradili dobar posao prije nego su znači ta djeca, da tako kažemo, to su naša djeca u znanosti, izišli na tržište rada, znači da smo ih pripremili za taj iskorak i svakako kažem, moram reći da su dosta aktivni, da se dosta prijavljuju na natječaje i zaista evo, ne bih osobno u ovom času htjela nikoga izdvojiti, ako će neko gledati ovaj prilog, znači ili pročitati, svakako će se prepoznati u tome, ali zaista kažem, imamo puno dobrih studenta. Evo. Hvala vam lijepo. Molim.